Zašto vama trnu prsti, šaka, recimo i podlaktice? I zašto se toga nikada ne možete riješiti? Ovo je jedno jako česti pitanje mojih pacijenata u mojoj ordinaciji kada liječim ovakve vrste pacijenata i danas ću vam dati točne informacije koji su glavni razlozi da se ovaj problem događa. Trnjenje prstiju šaka jedan je od najčešćih simptoma s kojima se ljudi susreću, a istovremeno jedan je od najčešće pogrešno shvaćenih. I u početku se javlja kao neugodan, ali prolazan osjećaj, kao lagano peckanje, žaranje ili utrnutost koja se pojavi i nestaje. I većina ljudi na to odmahne rukom, pripisujući problem lošom položaju, umoru, hladnoći ili prolaznoj slaboj cirkulaciji. Problem nastaje onda kada taj osjećaj više ne prolazi, kada se vraća iz dana u dan i kada traje satima, budi vas noću i širi se niz ruku, tada trnjenje prestaje biti bezazlena smetnja i postaje jasan signal da je vaš živčani sustav pod pritiskom. I mi tu imamo nekoliko problema i ovo je specijalno vezano za sve vas koji imate preko 50 godina života. Morate shvatiti da određene životne navike, loše način života, loše liječenje vas je često dovelo do toga da imate ovih vrsta problema. A često ste izuzetno zbunjeni jer ne znate odakle taj problem dolazi, jer nažalost vaši medicinski stručnjaci nisu otkrili uzrok i nisu otkrili sami problem. Kako nastaje trnjenje i što se događa u živcu? Da biste razumjeli zašto dolazi do trnjenja, morate razumjeti kako živci funkcioniraju. Jer živci su poput električnih kabela. Oni prenose informacije iz mozga prema mišićima i iz kože natrag prema mozgu. Kada je živac zdrav, signal prolazi jasno i precizno, a kada je živac pritisnut, upaljen ili oštećen, signal se iskrivljuje. I mozak tada ne dobiva čist podatak. Umjesto normalnog osjeta javlja se trnjenje, peckanje, žarenje i bol. I u težim slučajevima dolazi do slabosti mišića, nespretnosti, ispadanja predmeta iz ruku i gubitka fine motorike. Važno je razumjeti da problem gotovo nikad ne nastaje u samim prstima. Jeste mi ovo shvatili? Ovo možda jedan dio što ćete trebati zapamtiti za cijeli svoj život. Kada imate trnjenje u samim prstima i šaci, najvjerojatniji uzrok je sasvim negdje dalje. I ključ je da još jednu jako bitnu informaciju znate, vi svi koji imate trnjenje, žarenje, peckanje, znači da imate probleme sa živcima. A gdje je taj uzrok problema sa živcima nastaje, to ću vam sad reći u emisiji, i specijalno ste problemu ako vama ti problemi traju dulje od 3 mjeseca. Znači da katastrofa ste se do sada liječili i prešli ste u kroničnu fazu koja onda kasnije sve gora i gora za liječiti. Prvi razlog što ćete razbiti ovaj vrsta problema biti će vratna kralježnica. Iskustvo iz moje kliničke prakse pokazuje da je vratna kralježnica najčešći uzrok dugotrajnog trnjenja šaka. Iz vratnog dijela kralježnice izlaze živci koji putuju niz ruke i završavaju prstima. Ako je bilo gdje u tom području došlo do degenerativnih promjena, živac će reagirati. Godine lošeg držanja, rada za računalom, stresa, mikropokreta i zanemarivanje posture dovode do promjena poput artroze ili hernijacije diskova. I u početku te promjene su tihe, ne bole, no sa vremenom počinju pritiskati živce. I kada se to dogodi, simptomi se pojavljuju niz cijelu ruku. Počinju u vratu ili ramenu i šire se niz nadlakticu, podlakticu i na kraju završavaju u šakama i prstima. Jedan od glavnih razloga zašto imate trnjenje u žarenje i prstima biti će problemi sa vratnom kralježnicom. Ono što morate shvatiti, vama iz vrata, naravno iz cijelog dijela kralježnice, izlaze živci prema rukama kada govorimo iz samoga vrata. I nikada, ni za 1.000.000 godina, vaše upale živaca se ne liječe natezanjima, lomljenjima, centriranjima, kiropraktikama ili kemijskim injekcijama, tabletama, operacijama. Što u 99% slučajeva vi ćete rješavati vaše probleme sa vratnom kralježnicom upravo tako. I još ćete na tu svu priču možda dati nekako masiranje vaše vratne kralježnice. I onda problemi eksplodiraju. Jer što vi radite sa tim metodama, značajno još iritirate upale živaca. Jer upala živca nikada se ne liječi ako ja nju natežem, ako ju udarem, ako je lomim, ako ju centriram i ako u nju stavljam velike količine kemijskih lijekova. Nažalost, ja nakon 26 godina svaki dan ovo viđam u praksi, jer ovo su glavni izbori kako vi liječite vratnu kralježnicu. I zato kad imate trnce u šakama, znači da imate često problema sa vratom koji su izuzetno opasni. Dalje je problem sindrom karpalnog tunela.
jedan od najpoznatijih, ali najčešće podcijenjenih uzroka trnjenja je sindrom karpalnog tunela. I u ručnom zglobu polazi medijalni živac koji kontrolira osjet i snagu u palcu, kaži prstu, srednjem prstu i dijelu dlana. Kada dođe do kroničnog pritiska u tom području, živac bude stisnut, simptomi se često pojačavaju noću, a ujutro su šake ukočene, utrnute i slabe. I mnogi ljudi to ignoriraju godinama dok ne dođe do trajnog oštećenja. A poseban problem je što karpalni tunel često se razvija paralelno sa problemima u vratnoj kralježnici. I ovo što vam sada pričam, specijalno problemi sa vratnom kralježnicom ili šakama, u rapidnom su porastu zadnjih 20 do 30 godina. Kao što sam malo prije napomenuo, kako mi liječimo savršeno probleme sa vratnom kralježnicom ili sa vratom, posljedica svega toga je došlo da danas imamo 300% više osoba bolesnih leđa i svake godine se rapidno pogoršavaju. Jer se tako ne liječi trajno bolesna leđa ili bolestan živac. Bolestan živac se liječi sa ciljanim prirodnim lijekovima i zdravim uravnoteženim životom sa zdravom prehranom. Jer onda kada uđete u vaše tijelo sa nečim što je loše, onda pogoršavate upalu. Ali vi ako vaše tijelo date ono što djeluje protuupalno i podržava zdravlje vašega živca, bez ikakvih nuspojava, onda liječite problem. To nažalost niko ne dobiva. Drugi problem je naravno sindrom karpalnog tunela. To je tunel ovdje. Treća jako velika opasnost biti će dijabetes, šećer, to je tiho uništavanje živaca. Jedan od najopasnijih uzroka trnjenja prstiju jest kronično povišeni šećer. Dijabetes i inzulinska rezistencija polako oštećuju živčana vlakna, što dovodi se do stanja koje se naziva periferna neuropatija. I u tom slučaju trnjenje često zahvaća i šake i stopala. I prisutno je žarenje, pečenje, osjećaj hladnoće i potpune utrnutosti. I najopasniji od ovih uzroka jest neuropatija, može postojati i bije službene dijagnoze dijabetesa. Danas je 2026. godina i mi danas znamo da skoro preko 50% osoba razvijenog svijeta, to znači Europa, Sjedinjene države, Australija i razvijene zemlje, pod navodnicima razvijene, preko 50% osoba ima dijabetes ili rezistenciju na inzulin. Najveći problem u svemu tome je što vi to apsolutno ne znate. I kada već znate, onda opet to liječite potpunosti pogrešno. Ja vam to svakodnevno gledam u praksi i često puta kada liječim pacijente od bolesnih leđa, liječimo i sami dijabetes. Jer puno puta imate i problema sa vratom, možda imate karpalni tunel i još prije na osnovu svega toga imate dijabetes. Međutim, to se sve može rješavati kada znate koji je ispravan put. Jer ste shvatili, treći velika opasnost žarenja, trnjenja, pečkanja u prstima biti će dijabetes. Četvrta stvar će biti ramena, laktovi koji su često skriveni izvor trnjenja. Jer živci koji mogu osjeti snagu u šaci dolaziti nego svoj put započinju u vratnoj kralježnici, prolaze kroz rame i lakat i tek na kraju dolaze do podlaktice, dlana i prstiju. Zbog dugog i složenog puta svaka smetnja živcu do tog lanca može se manifestirati upravo u šaci. Iako stvarni problem leži znatno više. To je jedan od glavnih razloga zašto se kod velikog broja ljudi pogrešno liječi isključivo šaka, dok se rame i lakat potpuno zanemaruju. Kod upala, ozljeda i degenerativnih promjena u ramenu i laktu dolazi do iritacije ili kompresije živaca, a živac tada više ne funkcionira normalno i počinje slati iskrivljene signale koje osoba osjeća kao trnjenje, žarenje, peckanje, slabost i gubitak fine motorike u prstima. Isto tako, to se može dogoditi i često ne znate to shvatiti, imate problema u ramenu, imate problema u laktu, a imate trnjenje u prstima. I nitko nije povezao lakat ili probleme sa ramenom sa vašim trncima. I to je jedan od onih problema koji se često susrećemo u mojoj ordinaciji i možemo reći da bolesti i promjene u ramenu su česti uzrok trnjenja, a jedan od najvećih uzroka su artroza ramena, burzitisi, tendinitisi, upale tetiva i takozvano smrznuto rame, koji mogu stvoriti kroničnu upalu i napetost u području kroz koje prolaze važni živčani snopovi. Dok lakat je jedno od najkritičnijih mjesta za prolazak živca prema šaci. U tom području živci
prolaze vrlo blizu kosti i tetiva, što ih čini posebno osjetljivima na pritisak, upalu i ponavljajuća oštećenja. Recimo kod teniskog lakta, iako se naziv odnosi na tetive, stvarni problem često uključuje sekundarnu iritaciju živaca koje prolaze kroz upaljeno područje. I to ono što morate shvatiti, imate nešto za naziva teniski lakat, golferski lakat, imate artrozu ramena, upale tetiva i nitko nikada nije to povezao da imate trnjenje u žarenje, peckanje u prstima. I nažalost veliki broj vas se jadni mrcvarite, idete kod jednog specijalista, drugog specijalista, petog, onda idete kod ljudi koji nemaju veze sa medicinom, uzimate sve i svašta i vaši problemi nikada ne prestaju. Ja vam ovo 26 godina liječim pacijente upravo od ovakvih sličnih problema i ključ je razumijevanje uzroka i onda pravilno liječenje. Zašto bez cjelovitog pristupa problem ostaje? Ako je trnjenje šaka se promatra izolirano, bez analize vrata, ramena ili lakta, terapija gotovo uvijek daje kratkotrajan i nikakav učinak. Liječenje mora obuhvatiti cijeli put živca, od njegovog izlaska iz vratne kralježnice, preko ramena i lakta pa sve do šake. I bez rješavanja upale, napetosti i degenerativnih promjena u tim segmentima, živac ostaje pod stalnim stresom, a simptomi se vraćaju i postupno se pogoršavaju. I ono što zapravo, moji dragi gledatelji, ovo su jedni od najčešćih. Ja imam još jedan problem, zapravo ima još dva velika problema. Zašto vaši živci skrahiraju? I onda se to događa katastrofa, a to će biti prekomjerno konzumiranje alkohola. Svi vi koji uživate u alkoholu, znajte da svaki puta kada pijete alkohol uništavate svoje tijelo. Međutim, veliki broj osoba piju alkohol puno duže vremena. Alkohol između ostalog potpunosti izjeda živce, imate trnjenje u prstima, a zapravo pijete enormne količine alkohola, je ključno za napomenuti. I još jedna stvar za kraj, reći ću vam da kroničan manjak vitamina B12 uzrokuje ovaj problem. Jer možemo reći da je vitamin B12 ključan za zdravlje živaca i vitamin B12 nužan je za stvaranje i održavanje mijelinske ovojnice, zaštitnog sloja koji okruzuje živce i omogućuje brz, precizan prijenos živčanih impulsa. Kad tog vitamina nedostaje, živci ostaju ogoljeni, a signal se usporava, prekida i iskrivljuje. Trnjenje prstiju šaka nije problem koji treba ignorirati niti banalizirati i u većini slučajeva uzrok se može pronaći i uspješno liječiti. Ako znate pronaći uzrok bolesti. Ja sam vam danas tu rekao možda 7 glavnih uzroka i to će u najvećem broju slučajeva biti nešto od toga. Ali onda prelazimo na onu drugu fazu, kako izliječiti upalu živca. A to danas apsolutno jako rijetko tko zna, ali nažalost tu smo di smo. Kao i uvijek, ja se trudim svaki dan vama dati redovite informacije koje će pomoći vašemu zdravlju. Vi, ukoliko imate drugih informacija o bolestima živaca, trnjenju u šakama i prstima koje ja danas možda nisam rekao, ajde molim vas budite dobri pa ispod video zapisa komentirajte vaše stanje, kako ste vi otkrili možda nekakav drugi problem što ja danas nisam rekao. Moji dragi gledajte, htio bih još reći jednu informaciju. Daću vam jedan video koji je izvanredan, a on se nalazi ovdje. Biće o najvažnijim vitaminima za liječenje bolesti živaca. Tu sam detaljno objasnio sve što trebate znati o živcima i bolesnoj kralježnici. Hvala što me pratite. Bog vas blagoslovi i vašu obitelj. Vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav.